Priznanje ponos općine Kalesija dodjeljuje se učenicima završnog razreda osnovnog školovanja koji su tokom cijelog školovanja u svakom razredu osnovne škole na kraju godine imali uspjeh odličan 5. Priznanje ponos općine Kalesija dodjeljuje se u vidu plakete i novčane nagrade u pojedinačnom iznosu od 100 konvertibilnih maraka jednokratno. Predsjedavajući općinskog vijeća i načelnik općine Kalesija će najkasnije do 30.7.2021. godine izvršiti uručivanje priznanja, stoji u obrazloženju odluke koju su vijećnici u općinskom vijeću Kalesija jučer usvojili. Vijećnici su usvojili i odluku koja se odnosi na povećanje paušala. Danas smo imali sjednicu općinskog vijeća sa 15 tačaka dnevnog reda, vrlo zahtjevna i teška sjednica. Bilo je značajan broj odluka koje su vrlo značajne i bitne za funkcioniranje lokalne zajednice. Jedna od tačaka je bila i odluka o izmjeni odluke o primanjima općinskih vijećnika, odnosno paušalu. Ta je odluka usvojena sa 21 glasom za. Znači, glasali su vijećnici pozicije i opozicije. Tako da, šta da kažem, paušal u općinskom vijeću Kalesija je znatno niži od paušala koje primaju općinski vijećnici u okolnim općinama, Živincama, Tuzli, Sapni. Grupa vijećnika je pokrenula aktivnost da se obrati, da podnese zahtjev za dopunu dnevnog reda sa tom izmjenom odluke i ta odluka je prošla. Odluka o povećanju paušala je usvojena bez veće rasprave. Na ovu tačku dnevnog reda govorili su Mujo Mujkić i Admir Karić, koji su bili protiv ove odluke. Protiv je bio i Hasad Imamović, suzdržani nije bilo. Paušal jeste bio 350 maraka, sad je po ovoj novoj odluci 650. Dnevnice su povećane sa 50 na 100 konvertibilnih maraka. A što se tiče i vanrednih sjednica i svi drugi sjednice, jednostavno u skladu sa poslovnikom rada općinskog vijeća Kalesija bit će isplaćene općinskim vijećnicima. Na 5. redovnoj sjednici Halil Laščić je razriješen dužnosti općinskog pravobranioca u općinskom pravobranilaštvu Kalesija prije isteka mandata. Na samoj sjednici je dostavljen kao prijedlog dopune dnevnog reda od strane općinskog načelnika kao ovlaštenog predlagača, to on ima pravo. Mi smo kao vijeće da bi za tačke dopune dnevnog reda koje se donose na samoj sjednici moramo se prvo izjasniti o razlozima hitnosti takve odluke i onda po drugi put se izjašnjava o uvrštavanju dnevni red. To je sve završeno i tačka je uvrštena u dnevni red. Razmatrana je kao druga tačka dnevnog reda. U obrazloženjima koji je iznio savjetnik općinskog načelnika je obrazložio razloge zašto ide smjena i to je vijeće podržalo. Kao razlog razrješenja savjetnik načelnika Rusmir Hasanović je naveo da je Jaščić izgubio sudske postupke zbog kojih je općina Kalesija iz budžeta platila iznos sredstava od oko 54.000 konvertibilnih maraka. Na početku 5. redovne sjednice vijećnici su se izjašnjavali u vezi 3 vijećničke inicijative. Inicijativa vijećnika Jasmina Osmančevića koja se odnosi na izmještanje službe za dijagnostiku u javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Kalesija sa prvog sprata u prizemlje je usvojena. Također je usvojena inicijativa vijećnika Ferida Hođića koja glasi da se refundiraju sredstva za postupak vantjelesne oplodnje bračnim parovima sa područja općine Kalesija. Inicijativa vijećnika Admira Karića da se vozila u vlasništvo općine Kalesija obilježe dodatnim oznakama grb općine i natpis službeno vozilo ili naziv službe koje vozilo pripada na vidljivim mjestima kako bi se spriječila zloupotreba istih u toku i van radnog vremena, nije usvojena. Iscrpili smo sve tačke dnevnog reda. Zahvaljujem na korektnoj i konstruktivnoj saradnji i radu i zaključujem 5. redovnu sjednicu općinskog vijeća Kalesija.